vozači se trebaju odnositi prema djeci na biciklima kao inače cijele godine što se prema biciklistima trebaju odnositi. Jedno što treba sad biti oprezniji prilikom početka školske godine. Samo ovdje valja naglasiti da osobe koje nemaju 14 godina ne mogu samostalno upravljati biciklom. Osim djeca koja su osposobljena za samostalno sudjelovanje u prometu, prošla su određenu edukaciju, oni smiju to se po školama ta edukacija održava, oni samostalno smiju i sa 9 godina. Znači, faktički djeca u onom smislu kako mi obično gledamo s početka školske godine i ne bi smjela se samostalno kretati biciklima kad idu u školu, a vozači apsolutno. I kao prema djeci pješacima s povećanim oprezom trebaju se kretati u zonama škola, smanjiti brzinu i ispod one koja je ograničena prometnim znakom i uvijek očekiva da je moguće da netko izleti pred njih od djece, bilo na biciklu ili kao pješak. Djeca su inače nepredvidiva u svojim postupcima, tako i kao sudionici u prometu. Bilo kao pješaci, bilo kao biciklisti. Njemu može taj čas pasti na pamet da umjesto kretanja ravno skrene jedanput lijevo. I to treba, pogotovo kad se obilaze, pretječu biciklisti, djeca biciklisti, pogotovo treba izuzetno paziti na to i računati s time i obavezno ostavljati dosta prostora da ako dijete i napravi nekakvu naglu kretnju, da se ne dogodi nešto tragično. Djecu do 8 godina se može prevoziti na biciklu isključivo ako postoji posebna sjedalica za dijete učvršćena za ramu ili neki čvrsti dio bicikla. Je to bilo ispred ili od traga, to sad nije točno propisano, ali u svakom slučaju ta sjedalica mora biti sigurna i dijete zapravo treba biti takvog stasa da se ne umanjuje stabilnost bicikla. Znači, bez obzira na ove godine, imate djecu od 8 godina koja su vrlo velika, oni se neće voziti na biciklu, jasno, ali prevoziti se smiju djeca, znači to zakon tako kaže, isključivo do 8 godina starosti, u posebnim sjedalicama s time da ih smiju prevoziti osobe starije od 18 godina.